Split za mene je poseban grad. To je sjedište 4. gardijske brigade u Domovinskom ratu, brigade koja je branila i obranila našu Dalmaciju sa drugim postrojbama Hrvatske vojske. Zato danas vas pozivam da izađemo na lokalne izbore, da date svoje povjerenje Hrvatskoj demokratskoj zajednici, stranci koja je stvorila i očuvala Hrvatsku državu u najtežim vremenima. Pozivam vas da date svoj glas našem Andri, čovjeku koji je dite ovog grada, koji voli grad, koji će se svojim znanjem, energijom i borbenošću boriti za naš Split. Jer za sve nas Split je glavni. Zađimo na izbore u nedjelju i pobjedimo. Vrijeme je da odlučimo kako će nam biti. Glavni nam je Split, glavni je Split.